Izreka sa Wall Streeta kaže, kad je krv na ulicama, tada nastaju milijunaši. Želim sa vama, minutu dvije vremena možda samo u ovom videu, želim sa vama podijeliti jedan detalj, jedan podatak. Ako pratite kripto svijet, kripto teme, kripto valute, možda ga i znate, možda ste ga danas ispratili. Međutim, jako bitno je ovo da pogledate i da se vratimo u 2020. godinu i da se zapitamo da li nam je to možda pokazatelj, da li je to taj trenutak kad se stvaraju milijunaši, kad je dovoljno krvi na ulicama da se događaju ti prijelomni trenuci. Dobar dan, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Idemo odmah u kost. Ako ste novi ovdje na kanalu, slobodno se dolje pretplatite na ovaj kanal, uključite to zvonce za još više informacija, onda ćete uvijek dobiti info kad izađe novi video. I naravno, od srca malo vas davim s tim, ali svakako, ako date ovaj like dolje, puno ćete mi pomoći oko YouTube-ovog algoritma, puno mi pomaže u pozicioniranju videa, tako da hvala vam od srca za taj like. U opisu videa čeka vas 20 eura bonus ako napravite akaunt na mjenjačnici Kriptomat, više informacija dolje. Mi idemo sad pogledati zašto Fear and Greed Index može biti pokazatelj i ova brojka koju sada vidite, ova osmica, morate znati, od 5. mjeseca 2020. godine nikad nije bio ovoliko nisko. Fear and Greed Index, Extreme Fear, i došao je do osmice. Sada ćemo se vratiti 2 godine unatrag da vidite što se događalo tada. Ovo je jako važno da ispratimo jer možda bi nam se sličan scenarij mogao dogoditi sada. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet. Vi morate za sebe uvijek donijeti odluke koje će biti rezultat vašeg vlastitog razmišljanja, promišljanja i istraživanja. Ovo je samo moje mišljenje. Pogledajte ovo. Ovdje smo, 5. mjesec 2020. godine, znači cijena Bitcoina je išla sa 62 tisuće, ovdje kad je pao na 35 tisuća, nastala je takva panika, takva nervoza, takvo sijanje straha da sve ide dolje. Institucije su krenule sijati paniku, članci po medijima, cijela jedna priča se zakotrljala da je Bitcoin gotov, da je kripto svijet na udaru, da nema ništa od toga, da je to jedna velika prevara, da treba držati novac u zlatu, da su mjenjačnice prevara, članci su iskakali iz paštete i tako dalje. Ljudi moji, što se onda dogodilo? Pogledajte, Fear and Greed Index je dosegnuo svoju najnižu točku. Cijena je naravno išla još malo dolje Bitcoinu, ovdje na 30 tisuća se zaustavio i onda najveći zalet ikada, došao je do 67.500. Znači, više nego duplo. Više nego duplo. U trenucima kad je najveća panika na tržištu, u trenucima kad se svi boje ulagati, ljudi koji znaju, ljudi koji imaju novac, ljudi koji su u kriptu duže, oni znaju da se tada kupuje. Velika većina vaših poznanika, vaših prijatelja, oni će kupovati kad Bitcoinu cijena probije 45, 50 tisuća, kad se približi brojci od 60 tisuća, kad nastane ona velika euforija, kad svi članci budu pisali, svi mediji o Bitcoinu, o novom uzletu, gdje mu je gornja granica i tako dalje. I tada, kad dođe na 65, 70, možda 80 tisuća, ovi ljudi koji danas kupuju, njima je dovoljno tada prodavati, uzimaju 2,5 puta, dampaju, rušamo cijenu, čekaju neki novi pad da opet kupe. Ako ste dovoljno u igri, ako ste dovoljno u kripto svijetu, onda znate kako ova igra funkcionira. Ako ste novi, što prije shvatite, više ćete zaraditi novca. Vidimo se uskoro, veliki pozdrav.